večeras u Otvorenom gostuju Mirando Mrsić, Vinko Barišić, Luka Brkić, u splitskom studiju Ozren Matijašević, Tomislav Debeljak. Iako je proljeće, u Dalmaciji ne cvjetaju ruže. Ne cvjeta zapravo ništa, samo stečaj za stečajem. Adriakem, Jadran kamen, Dalmacija vino i po novom Monter. No na sindikalnom prosvjedu u Splitu jedva su se okupili i oni oštećeni tim stečajima. Čini se da nema solidarnih građana. Istodobno u Pučićima radnici Jadran kamena stečajnom upravitelju nisu dopustili da uđe u tvrtku. I sad bi oni nas u stečaj. Da se taj... Ovo je samo igra, ja još jednom ponavljam, Bruno Orešar nije uspio sprovesti taj famozni program restrukturiranja, tim nazovimo ga redovnim putem, i sad pokušava preko stečaja. I ja mu poručujem, nećeš Bruno, nećeš, dok smo mi živi. I dok s jedne strane ljudi u naponu snage ostaju bez posla, na burzu svake godine dolaze mladi koji traže prvi posao. Gorući problem nezaposlenosti vlada pokušava riješiti zapošljavajući ih kao volontere. Poslodavci bi plaćali doprinose, a Zavod za zapošljavanje 1600 kuna mjesečno. Poslodavcima je to isključivo besplatan rad i što takovi radnici koji bi radili kod takvih poslodavaca na obučavanju, usavršavanju, poslodavac za njih ne bi imao apsolutno nikakvih obveza. Ne bi s ovom mjerom bilo ništa sporno da to nije prva gospodarska mjera vlade jedne zemlje koja je u krizi. Jedna ozbiljna vlada bi se dozvolila da joj to bude 10. ili 11. privjesak jedne uspješne ekonomske politike koja uključuje onda i politiku zapošljavanja. Ovo je u neku ruku, ja bih rekao, čak i uvredljivo, zato što s jedne strane vlada je pred manje od mjesec dana 100 ljudi zaposlila bez natječaja. Zašto nisu 100 mladih ljudi preko natječaja zaposlili na tim velikim plaćama? Jagić podsjeća da su poslodavci posljednji put kad im je vlada pružila priliku da zapošljavaju ljude bez plaćanja doprinosa, to redovito iskorištavali. Poslodavci su sustavno kršili taj zakon na način da su ljude, nakon što su ih privremeno zapošljavali, nakon toga bi ih otpustili i ponovno ih zapošljavali, ponovno uzimali novce za mjere za poticaje zapošljavanja, tako da puno lijepih želja, puno dobrih ideja, a vrlo malo ozbiljnih mehanizama za provedbu i poštivanje svih zakona. Dok vlada mladima nudi 1600 kuna, minimalac za koji mnogi u ovoj zemlji rade nije puno veći, 2200. Zbog troškova života koji su porasli, sindikati pozivaju vladu da povisi iznos najniže plaće na 40% prosječne. Dobro večer, poštovani gledatelji, još jednoj emisiji Otvoreno. Kako potaknuti novo zapošljavanje? Ima li vlada mjere nove za to? To je naša večerašnja emisija. Naravno, idemo najprije do Splita. Danas u Splitu prosvjedovalo, nije baš bilo puno prosvjednika. Gospodin Matijašević, dobro vam večer. Evo, lijepi pozdrav iz Zagreba. Vi ste danas u Splitu organizirali jedan veći prosvjed pozivajući vladu da ne može ići u gospodarski oporavak stečajima, otpuštanjem radnika. Bili ste jako ljuti na vladu, ali čini mi se da ste večeras nekako u studiju razočarani. Niste baš imali takav odaziv koliko ste vi očekivali. Očito je padala kiša, puhalo je jugo. Čak ni oni koji su otpušteni nisu došli na vaš prosvjed. Kako to komentira? Ne, ja nisam razočaran zbog broja prosvjednika, jer sam i unaprijed govorio da neću prognozirati koliko će ih doći, da jesu okolnosti loše, to nažalost ne može nitko pobiti. Zadovoljan sam s činjenicom da smo imali itekako puno prostora, većina hrvatskih medija je bila prisutna, korektno su prenijeli informaciju, korektno su prenijeli naše inicijative prema hrvatskoj vladi da na bitno drugačiji način od svih svojih prethodnika se odnosi prema realnom sektoru, prema gospodarstvu, da u tom smislu mijenja i poreznu politiku, da se obračunava sa kriminalom, da se i u smislu vođenja stečajnih postupaka dođe do korjenitih promjena, počevši od samih stečajnih upravitelja, od kojih čak i neki sa kaznenim postupcima za djela gospodarskog kriminala napravljena u obavljanju uloge stečajnog upravitelja i dalje jesu stečajni upravitelji.
branitelji, iz tih razloga sam zadovoljan, a zadovoljan sam iz još jednog razloga, što ovo niti je bio prosvjed protiv države, kako su neki govorili, što je suludo, niti je bio prosvjed ciljem da se smijeni aktualna vlada, jer ona je stoji nešto dana i sasvim je svakome jasno da nije kriva za probleme u poduzećima koji odlaze u stečaj, ali smo inzistirali da hrvatska vlada promijeni ponašanje, da ono za što su odabrali hrvatski građani s velikom većinom budu prave promjene, da se dogode nove okolnosti i da ih vlada svakodnevno uređuje sa donošenjem potrebnih propisa, izmjenom postojećih zakona, donošenjem novih zakona, smanjenjem poreznog presinga, kako bi se otvarala radna mjesta ondje gdje nam je potrebno, u realnom sektoru, u prerađivačkoj industriji, jer je ovaj prošli mjesec je negdje oko 12.500 ljudi došlo iz svijeta rada, i to u najviše iz prerađivačke industrije i građevinarstva. I jasno, zaključno... I znamo da u Dalmaciji ima najviše, Dalmatinskoj županiji ima najviše nezaposlenih, 46.360, mislim da je to brojka. Dobro, dođujemo se još sa Splitom. Naše referendumsko pitanje večeras je, poštovani gledatelji, borili se sindikati na pravi način za radnička prava? Biće zanimljivo gospodinu Matijaševiću čuti i nama svima u studiju i našim gledateljima vaša mišljenja. Evo, gospodine Mrsić, čuli smo našeg sindikalistu, gospodina Matijaševića, koji je na neki način zapravo napravio prosvjed upozorenja prema vladi da možda ne ide u pravom smjeru. Na ove sve primjedbe koje je uputio Ozren Matijašević, vaš odgovor. Pa ovo je godina istine. Da mi ove godine moramo pogledati istinu u oči, sve ono što se nije radilo protekli 8 godina, one promjene koje su trebale desiti 2005. i 2008. kada je situacija bila dobra, se nisu desile. Prema tome, mi to danas smo u situaciji da to vidimo i da ova vlada mora donositi odluke. Neke od tih odluka nisu popularne, ali smo rekli tih odluka se ne bojimo, odluke ćemo reći, kazati i provesti. I ovo što govori gospodin Matijašević, ova vlada i provodi. Kao što znate, smanjili smo porezno opterećenje na plaće, 2,5 milijarde smo upumpali u gospodarstvo, smanjili smo one parafiskalne namete, idemo za time da se pojeftini cijena rada. Što se tiče nezaposlenih, to smo isto prepoznali kao jedan od problema koji nas čeka. Nismo htjeli licitirati s brojkama, koliko znali smo da će brojke će biti visoke, zbog toga smo i u proračunu koji smo, eto, mi smo prva vlada koja je skresala proračun na rashodovnoj strani, smo podigli sredstva za aktivne mjere politike zapošljavanja, osigurali smo sredstva za mirovine, dakle, pripremili smo se za ovu situaciju i vučemo poteze, oni su nepopularni, ali jedini mogući u ovom trenutku, kao što rekam, godina istine. Dobro, doći ćemo do novih mjera koje predlaže vaše ministarstvo. Gospodine Barišić, vi ste poznati poduzetnik, vrlo uspješan izvoznik, 60% instrumentarija vaša tvrtka izvozi na inozemna tržišta, je li tako? Tako je. Vi ste kupili tvrtku koja je bila skoro pred stečajem, imali ste 80 radnika, otpustili ste ih 20, jel tako, ostalih je 60 i danas ih je 75. Tako je. Dakle, to je primjer kako hrvatski poduzetnik može nešto napraviti. I ove mjere o kojima je ovdje riječ, svaki hrvatski poduzetnik pozdravlja. Svaki milimetar, svaki korak pomaka prema naprijed je dobrodošao. Mislite li da vlada može još više i još brže? Da pače, može puno više. Može nam prave okvire. Ovo sad naziremo da se ide u jednom boljem smjeru. Mora napraviti bolje i više za poduzetništvo u Hrvatskoj. Dobro. Jer hrvatsko poduzetništvo mora imati više se povjerenja u poduzetnike. Vrlo često dobijemo sliku da su poduzetnici tamo neki na granici zakona ili nečega. Nisu. To su pravi stvaratelji novih vrijednosti. To su pravi proizvođači. Koliko je prosječna plaća u vašem poduzeću? Prosječna plaća u instrumentariji je negdje oko 6.500 kuna. Ozbiljno? Što je jako velika plaća. Dobro, to je zanimljivo. Idemo do Splita. Gospodine Debeljak, lijepi pozdrav. Dobar večer. Dobar večer. Vi ste vlasnik Diva, kupili ste Brodosplit i danas ste otišli, javili ste mi se iz Dugopolja, išli ste na prosvjed u Split. Zašto ste vi prosvjedovali u Splitu?
A išao sam zato što se osjećam sa radnicima, pogotovo sa svojim Škveranima koji ne znaju šta ih čeka i tako dalje, da pokažem jednu pozitivu svema. Evo ja, a meni se čini da ste zapravo išli se malo, kako bi se to reklo u našem narodskom jeziku, udvarati da vas prihvate, jer vas još uvijek nisu neki sindikati u Brodosplitu tako dobro prihvatili. Nije istina. Ja sam ministar, možda me niste poznali. Ja sam stvarno jedan ogromni pozitivac. I evo, ajmo reći još jedna stvar da ne ispadne kao reklama, ali znači mi smo recimo u Kninu došli na firmu koja je bila u stečaju, koja je radila duplo veći trošak nego što je bio promet. Izašli iz stečaja, zaposlili smo otprilike 95% ljudi koji su bili i prije radili u stečaju, zaposlili tri puta više ljudi nego što je bilo prije stečaja i došli do zlatne kune. Znači, stvarno jedna vrhunska, fenomenalna firma koja ja znam koja da ste vi sa tvornicom Vijaka jedna od najuspješnijih tvrtki u Europi i da poslujete odlično, ali zašto se u Škveru i dalje boje neki vas kad ste vi došli jedini zapravo i kupili ili možda svi završili negdje na ovim ulicama Splita? Pa ima, ja bi se usudio reći da su to pretežno neki privatni interesi koji manipuliraju ljudima na štetu nekih, a na neke interese sebe. Gospodin Matijašević. U svakom slučaju, znači... Gospodin Matijašević, evo, slušamo gospodina Debeljaka. I zbog čega tako otpor prema poduzetnicima koji su došli, evo, i kupili i hoće ulagati i hoće zapravo tu proizvodnju zadržati? Ja se toplo vjerujem da ćemo sve prijepore koji su bili zadnjih dana razriješiti sutra na sastanku sa ministrom Čačićem, kojega smo zatražili sastanak, a obećao ga odmah poslije vladine odluke. A što ćete otići, usudit ćete se otići gospodina Čačića? Zašto ne? Argumentirano obrazložit donošenje odluke primjerice za Brodosplit, obrazložit da li ona je u skladu sa obaveznim uvjetima natječaja. U više navrata se traži o tome i stav državnog odvjetništva, zatražit od gospodina Čačića da ono što nam je obećao i ostvari, da predstavnici radnika budu u tijelima koji će kontrolirati privatizacijski postupak. Iako to sve sutra dobijemo transparentno, samo ponavljam, 15-ak neopravdano dugih dana se čekalo na taj sastanak i činjenica da se unatoč obećanom nije održao, stvorilo je itekako pogodan teren za špekulacije svake vrste. Osobno, stvarno bih želio da ovaj privatizacijski postupak bude u skladu sa zakonom, obaveznim uvjetima, da to bude uspješna priča i zbog Brodosplita, radnika, obitelji, zbog Splita i Hrvatske. Jasno. Pa dobro, treba li vam gospodin Čačić da vi sada, gospodine Debeljaka, evo zajedno sjedite, pitate, vidite taj ugovor, da se sjednete, jer očito gospodin Čačić ili nema vremena ili možda u Americi prodaje ove državne dionice, ko zna gdje je i što radi, a dotle se sve čeka. Ovako, znači... Dobro, neću širiti priču, ali samo ukratko. Prodavatelj je Hrvatska država, Hrvatska država pregovara o kupoprodajnom ugovoru, pregovara o pristigloj ponudi od prodavatelja, tražimo da nam podastre to i kad nam to podastre, bude li sve u redu sa kupcem i budućim vlasnikom, ćemo sjesti pregovarati o nečem drugom, a to su uvjeti rada i prava koja moraju biti u skladu sa zakonima. Evo. Gospodine Brkić. Evo, ova kratka mala priča. Danas sam čula i sindikate Zračne luke Zagreb. Potpisana je jedna velika investicija, 250 milijuna eura. Jedna velika investicija koja kaže da će na zagrebačkom aerodromu dolaziti 5 milijuna putnika. Sindikat usumnja u to, kaže neće biti. Što se to događa u zemlji? Ili, gospodine Barišić, evo, vi ćete isto dati vaše mišljenje, i gospodine Mrsić, takav jedan otpor investicijama, poduzetnicima, a oni zapravo jedino će na kraju zapošljavati. Država će nas otpuštati, čujemo 10.000 iz javne uprave će ići vani ove godine. Da, ja ne mislim da je samo problem da je toliko antipoduzetnička klima u ovoj zemlji ili da su sad, barem iz ovih priča i ovih primjera, bi se moglo steći dojam da je radništvo ove zemlje antipoduzetnički raspoloženo i kao da je najveći problem tu, pa se govori o fleksibilizaciji tržišta radne snage, pa se govori o smanjivanju troškova rada i tako dalje. Ja bih rekao samo jedan primjer, znate, ako se složimo da je kuna precijenjena, onda morate troškove rada barem umanjiti za toliko koliko je kuna aprecirana, da biste dobili do nekakvu realnu nadicu.
I tako da, ja mislim dakle da nije to samo problem. Dakle, nije riječ o tome da bi netko, barem ja tako percipiram stvari, bio protiv investicija. Da li je to na strani radnika ili neke druge skupine. Ali je niz problema u ovom društvu, i ne samo u ovom društvu, stvarno svijet je u krizi, velike ekonomije su u krizi, eurozona je u krizi, Amerika je u krizi i tako dalje. Ali prema tome, problem je puno dublji zašto svima tako ili velikoj većini tako loše ide. Ja bih se usudio reći da mi svjedočimo jednoj krizi koju je teško uopće ovim tradicionalnim instrumentarijima, znate, uopće zahvatiti, razumjeti, pa tek onda moći eventualno i liječiti. Mi se manje više, bez obzira što nema nikakvog konsenzusa ni u ekonomskoj teoriji, znate, u putevima izlaska iz krize, ali manje više krećemo se na jednom kontinuumu liberalno, odnosno neoliberalni, kenzijansko, odnosno neokenzijanska paradigma. A čini mi se da je puno elemenata koji govore da je ova kriza ipak... Gospodine Mrsić, ovu vladu bije glas, evo, prošlo je malo nešto više od 100 dana, da zapravo je neoliberalna, da je premalo socijaldemokratska i da zapravo na neki način teret ove krize, evo vidimo stečajevi, otpuštanja, poskupljenja struja, benzin i tako dalje, hrane, tak PDV i neću više spominjati, da podnosi zapravo građanstvo još uvijek najveći teret te krize i da ova vlada nije dovoljno socijalno osjetljiva. Pa ono što smo rekli da teške odluke moramo donijeti i da te odluke jednostavno nema ko drugi donijeti nego mi u vladi, a što se tiče ovih poskupljenja, ona su se morala desiti davno prije i mi smo godinama na taj način kupovali jedan socijalni mir, zaduživali smo se, to smo poskupljenje struje koje je trebalo biti prije, smo se jasno zaduživali jer smo onda to kompenzirali sa rashodima proračuna. Prema tome, kao što rekao, godina istine dolazi na naplatu računi, mi se ne možemo zaduživati više, moramo se pokriti sa onim što imamo. I ja ne bih govorio da je ona protiv radnika ili da nije socijalna politika vlade. Kao što znate, mi smo i u našem proračunu osigurali znatna sredstva za provođenje socijalne politike mladih, nezaposlenih, umirovljenika, ali jednostavno ekonomija koja stoji, koja ne raste, ne možete izdvajati toliko sredstava za te druge namjere. Jasne. Nama je jedina šansa da profunkcionira ekonomija, da nam raste bruto nacionalni dohodak, jer onda ćemo moći i za te stvari izdvajati. Prema tome, ne mislim da smo neoliberalni, nego jednostavno Hrvatska mora početi proizvoditi. Dobro, ja ću prevesti ovako vašu godinu istine. Gospodo, zaboravimo na socijalizam, stigao nam je kapitalizam. Ovo što smo živjeli na dug, živjeli smo gotovo prošlo. Je li to tako možemo reći? Pa ja bi se ne složio s tim. Dobro. Zašto mi sami to ne vidimo? Zašto nam to neko treći treba reći? Zašto stalno idemo sa nekim kreditom? Pa sada vidimo, sada vidimo. Ali zašto to ne prepoznamo? Evo, da ne idem sad u suprot sindikatima. Kaže, mi ćemo sad provjeriti. Sindikati će provjeriti da li je hrvatska vlada, sad ću pogađati, ispravno potpisala ugovor, ispravno nekome prodala i ispravno dovodi nekog novog vlasnika. Oni se postavljaju ulogu kontrolora. Dobro, a gdje je lojalnost prema novom vlasniku? Znate, doći će vrijeme da će poduzetnici reći, a što to meni treba? Pa evo, gospodin Debeljak je danas pa morao uspjeti na cestu po jugu. Ja mu zaista čestitam na odvažnosti. Nije danas to jednostavno. I ove mjere, ja ih apsolutno podržavam. Ne može netko reći da je skupa struja, da je skup plin, da je skupa voda. To mora poskupiti prema građanstvu. A pojeftiniti debelo prema proizvodnjama, ako treba i specifičnim proizvodnjama, prema industriji. Zašto? Gospodine Barišić, građanstvo više nema za režije, 90.000 ima plaću do 2.500 kuna. Ali gdje će raditi ako industrija ne može platiti toliku struju, toliki skupi rad? Gospodin Brčić je rekao da smo precijenjeni dijelom. Ja ću vam još nekoliko primjera reći zašto je to tako. Da je samo malo, 10, 15, ja ću sad bubnuti, skuplja struja, voda i plin, a da industrija bude oslobođena tog dijela, ti bi ljudi imali gdje raditi. Jer ta bi industrija radila i primali bi plaću i bolju plaću. I na taj način plaćali lakše i struju i vodu i naknadu. Jer dok je to njima badava, ide na leđa industrije, uzmite cijenu vode. Industrija plaća između 25-27 kuna kubik vode. Građanstvo plaća između 8 i 10 kuna. Da se industrija toga oslobodi, građanstvo ne bi plaćalo toliko više. Malo više, jer je puno veći broj, a industriji bi bilo lakše, otvarala bi se nova radna mjesta, bili bi konkurentniji.
i prodavali našu robu lakše u izvozu. Pa ja sam ja rekao da je stigao kapitalizam. Ja, mislim da u tome treba imati apsolutno socijalnu komponentu i da je država tu da zaštiti najslabije i da ne možemo samo tako prebacivati sve na račun građana. Prema tome, mi u tim mjerama moramo vagati između onoga što moramo napraviti i moramo zaštititi one najslabije, znači, u društvu. I što se tiče socijalnih mjera, što se tiče umirovljenika, dakle, ne možete sve prepustiti da cijeli teret, rekli da teret ove krize i ovoga svega mora biti ravnomjerno raspoređen, a da oni koji su najslabiji ne smiju od toga patiti. Dobro, vidjeli smo budžet, više nema novaca da se može tako dijeliti i kupovati biračko tijelo i tako dalje. Dakle, jedino što će se vlada morati osloniti, a i što ćemo mi radnici morati gledati, to su poduzetnici koji će nas na kraju hraniti i zapošljavati, ali to je jedna jedina šansa budućnost. Je otvaranje novih radnih mjesta i otvaranje novih pogona, ulazak novih investicija, jer Hrvatska stoji u ovom trenutku, kad pogledate hrvatsko gospodarstvo, ono stoji i sve stoji. A kad stoji gospodarstvo, onda stoji i cijela država. I to je jednostavno jedno s drugim vezano. Kad se pokrene kako gospodarstvo... Kako je rekao ministar Čačić, potpredsjednik Čačić, da ćemo dotaknuti dno, mislio je na nezaposlenost, krajem petog mjeseca, onda će biti bolje. Pa ja bih više rekao, kad govorimo o nezaposlenosti, govorio o tome da nam neće sada biti bolje. Dakle, nama i kad se pokrene gospodarstvo koje očekujemo krajem godine i da počne rast bruto nacionalnog dohotka, treba će nam barem još 6 mjeseci da vidimo efekat na povećanju broja radnih mjesta. To mi vidimo svaki dan na web stranici Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, gdje vidimo stalno pad broja zaposlenih. Da. Svaki dan gubimo oko 100 radnih mjesta. Kada dođe trenutak kada se počnu otvarati nova radna mjesta, možemo reći da se pojavilo svjetlo u tunelu i to će biti za godinu dana, neće biti prije, nećemo vidjeti pad broja nezaposlenih i kažu, kažu neki analitičari tek 2013. godine da zapravo... Da, što je otprilike za godinu. Dobro, idemo kratko. Ali moramo sada napraviti te odluke. Ako to sada ne napravimo, nećemo 2013. vidjeti ništa. Biće opet mrak. Zato mi recite ukratko na vaše nove mjere koje idu sljedeći tjedan na vladu, je li tako? Da, ono što smo mi cijelo vrijeme govorili da nezaposleni koji su na birovu, posebno ova grupa mladih ljudi koje su... otprilike oko 130 tisuća je mladih ispod 30 godina, a od toga negdje preko 50 tisuća nema niti dan radnog iskustva i nema šansi da se zaposli. Za njih predlažete volontiranje? Pa ja ne bih to nazvao volontiranje. De facto mi sa ovim zakonom isključujemo volontiranje, jer kad ste volonter onda dobite ništa. A kada ovu mjeru upotrebite, dakle to je rad bez zasnivanja radnog odnosa jer ti ljudi rade, oni će dobivati 1600 kuna iz zavoda sa burze, sa zavoda za zapošljavanje. Poslodavac će za njih plaćati doprinose za mirovinsko osiguranje za prvi i drugi stup. Njima će se upisivati, upisivat će im se radni staž u knjižicu. Uglavnom i... poslodavac koji može biti privatni poduzetnik, javna uprava, država, dakle s tim. Da, do sada, ono što je isto tako, moram kazati da je ta mjera i do sada bila, sindikati ništa nisu na tu mjeru prije govorili nego sada. I to je nešto što bi trebalo isto pitati sindikate zašto sada. S druge strane, ta mjera omogućava poslodavcima da se zaposle mladi ljudi, a i mladim ljudima se zaposle da steknu tu godinu dana radnog iskustva, jer je poznato da, evo, tu su i poduzetnici, kada nekoga zapošljavate, tražite tu godinu dana iskustva u struci. Međutim, mi smo isto uveli i mehanizme kontrole, da se, ovo što je ovaj gospodin govorio, moguće zloupotrebe. Dakle, ovu mjeru neće moći koristiti poslodavci koji im daju poslovno uvjetovane otkaze, koji ne isplaćuju plaće, koji ne isplaćuju doprinose. Svaki od njih će imati mentora. Sad kad volontirate, onda nađete nekoga poznatoga. Znači, moja kćer koja je profesorica, koja se zaposli nezaposlena, pa uđe u taj odnos godinu dana, da prima 1600 kuna sa burze i da im dobije godinu staža, ona neće, recimo, kuhat kave. Naravski da neće kuhat kave, niti to dolazi u obzir. Dakle, imat će svog mentora, imat će svoj program osposobljavanja, imat će svoje radno mjesto, a kontrolirat će sustav, dakle, i državni inspektorat, i porezna uprava, i Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. I ono što je sasvim sigurno da tri stvari dobivaju ono što sada ne. 1600 kuna, godinu dana radnog staža,
edukaciju kroz godinu dana. Predsjednik stranke Rada, Dragutin Lesar, danas je izjavio da je to podržavanje rada bez plaće, je jedan opasan model i da je to jedan robovlasnički sustav i da se nada da će ministar barem osigurati koricu i vodu za... Pa ja mislim da gospodin Lesar, kako je to bilo u medijima, pa je bilo tako objašnjeno, dakle, apsolutno će dobijati naknadu. 1600 kuna je naknada, nazgi da to nije plaća. Od druge strane, danas mladi ljudi kad volontiraju, onda nemaju nikakva prava kod nekoga, a sa ovima imaju prava po zakonu o radu, osim plaće, a s druge strane alternativa. I ulaze u tržište. Tako, ulaze u tržište. A koja je alternativa? Ako evo, možemo... pitat ćemo gospodina Matijaševića. Podržavate li vi, gospodine Matijašević, kao sindikalist, ovakvu mjeru Ministarstva rada? Prije toga kratak odgovor gospodinu Barišiću. Sindikati će kontrolirati proces privatizacije brodogradilišta i kamo sreće da su kontrolirali sve procese privatizacije u Hrvatskoj, ne bi bilo izgubljeno preko 450 tisuća radnih mjesta i isisanog kapitala iz zemlje većeg od 4 milijarde eura. I ponavljam, nije nas sram javno reći da ćemo se izboriti za kontrolu postupka privatizacije brodogradilišta. A što se tiče ovih mjera, one kada bi jedine ostale i kada bi to bila jedina mjera za spašavanje, odnosno za otvaranje radnih mjesta, onda je to potpuni promašaj. Kako bi to trebala biti jedna u nizu mjera, onda je to šansa više mladim ljudima. Ali prvenstveno se treba odnositi na zapošljavanje u proizvodnom gospodarstvu, u realnom sektoru, ne da to bude ulaznica za zapošljavanje i onako preglomazne administracije. I prvo, da bi se moglo zapošljavati u realnom sektoru, tom realnom sektoru treba osigurati, a pogotovo izvozno orijentiranom, da onaj deficit u robnoj razmjeni koji je ova dva mjeseca dosegao 7,6 milijardi smanjujemo, odnosno dovedemo ga na samu nulu ako treba. Treba priznat negativan učinak precijenjene domaće valute na način da se taj učinak negativni precijenjene domaće valute subvencionira proizvodno izvozno orijentiranom gospodarstvu. Dobro, gospodin Barišić, imate vi šta još dodati? Pa naravno da ovo je mojim ušima melem. Mi kad izvezemo robu i naplatimo, dobijemo realno manje novca. Mi smo skupi, bez obzira što imamo sad trenutan uspjeh. Koliko će to trajati? Mi očekujemo određene mjere koje će nam izvoznicima, pretežitim izvoznicima, napraviti nekakvu olakotnu okolnost da kažemo isplati se izvozit, ne isplati se uvozit. Sad je obrnuto. Dobro, ali da vas pitam, podržavate li vi ovu mjeru za ove mlade ljude? Koliko smo rekli da ih ima? Oko 60 i nešto tisuća? Bez jednog dana radnog iskustva. Bez jednog dana radnog iskustva. Pa, gospodin Matijašević je u tome u pravu kad kaže realni sektor. Ja sam zastupnik tog realnog sektora. Ja se zalažem za proizvodnju i živim tu. Evo reću vam usput, imao sam tri ponude iz Kine da iselimo jednu od tvornica van i prosperirat ćemo, profitirat ćemo toliko i toliko. Uh-huh. Ali to nije smisao. Dobio sam ponudu iz Vojvodine, sad regije u susjednoj Srbiji. Dođite ovdje, dobit ćete takve pogodnosti. Bez komunalne naknade. 5 godina bez nekakvih davanja poreza na dobit, 5000 eura po zaposlenom. Ja kažem, ali gdje je smisao? Ja ne želim biti uvoznik, ja želim proizvoditi u Hrvatskoj, raditi proizvode više vrijednosti u Hrvatskoj i izvoziti, dati opće društveno koristan rad. Gospodine Barišiću, jako mi se sviđate kao proizvođač, odličan ste proizvođač. Ali ćemo se boriti u Hrvatskoj, jer nije naš zadatak, sad ispada ovi poduzetnici rade nešto da bi zaradili. Pa naravno, svako radi za plaću, vi radite za svoju, ja za svoju, nekakav kapital, kad čujete izvana, dolazi po nekakvim kamatama. Svako želi na svom radu zaraditi. Zaraditi, jasno. Tako i mi poznati želimo ugodno živjeti od tog rada, ali ne bojte se, ne spavamo mi baš tako lako, kad je 15. pa je plaća, pa je 400-500 ljudi iza vrata nekakvom, pa opet ne spavate, pa kome ćete prodati, pa kako je gospodinu Debeljaku koji je ušao u Brodosplit, kako on će tek sad ovih dana loše spavati? Ja ga ne poznam osobno, ali čestitam mu na toj hrabroj odluci i samo naprijed, evo, ako možemo i usmenu podršku dati, to su pravi putevi, čovjek se pokazao, dokazao. I sad moram i gospodinu iz sindikata reći, ma naravno kontrolirajte, vi budite partneri, nemojte kontrolirati hrvatsku vladu, jer to je teško za hrvatsku vladu ako je vi nadzirete i kontrolirate je li ona ispravno postupila. Ako će vlada biti, a ja u to ne vjerujem, vam na raspolaganju da vam obrazlaže svaki korak. Ako se želite baviti poduzetništvom, ako želite biti poduzetnik, pogotovo gospodin Čačić, kupit će firmu,
napravite sve i proizvedite i izvozite, neće niko braniti. Iz hrvatske vlade vam neće sigurno niko braniti, evo ja sam uvjeren u to. Evo ministar je tu, pa vjerujem da je nema ništa protiv. Mislim da je primjer i instrumentarija i drugih, imamo i primjera u tekstilnoj industriji, da naši radnici su visoko vrijedni, da neke stvari u Hrvatskoj možete proizvoditi zato što imate dobre radnike, a to ne možete proizvesti u Kini, i to je nešto na čemu treba i graditi hrvatsko gospodarstvo, na stručnosti radne snage koja je visoko stručna i ona da napraviti nešto što neko drugi ne zna. A kad govorimo o ovim poticajnim mjerama, drago me da gospodin Matijašević to podržava i baš ovaj zakon ide za time da se ti mladi ljudi ne zapošljavaju u javnoj upravi, jer do sada su mogli samo u javnoj upravi zaposliti. Dakle, mi ovim zakonom omogućavamo da se oni zaposle i u realnom sektoru i u drugim... Koje su još mjere? Druga mjera je da ćemo poduzetnike osloboditi 2 godine od plaćanja bruto 2, znači onog nameta na plaću, to je oko 15,5% kroz 2 godine, ako zaposle osobu koja je na zavodu za zapošljavanje nezaposlena, nikad nije radila, ili je 2 godine i duže nezaposlena. I isto tako rješavamo i problem sezonske radne snage u poljoprivredi, gdje do sada to nije bilo riješeno, ti ljudi nisu bili zaštićeni. S druge strane, poslodavcima bilo komplicirano potpisivati ugovore o radu, jer danas radite, pa pada kiša, pa 5 dana ne radite. Brati mandarine, pa onda niste mogli naći ljude koji će raditi. Dakle, mi omogućavamo tim sistemom vouchera da onda poslodavac plati taj jedan dan koji radiš kod jednoga, pa onda pada kiša pa ne radiš, pa drugi dan opet radiš pa to plaćaš. Znači, ti vaučeri će biti plaćeno mirovinsko prvi i drugi stup i sa tom ispravom sezonskog radnika će oni na kraju godine moći upisati i radni staž. Prema tome zaštićujemo ljude koji rade tamo prema zakonu rada, što danas nisu, jer je dosta bilo ilegalnog rada, a poslodavcima omogućujemo da plate sve doprinose one koje trebaju platiti, da ne bude kad dođe inspekcija rada bežanije preko njiva, preko polja, zato što ljudi nisu bili prijavljeni. Uglavnom, 10.000 ljudi iz javne uprave bi trebalo otići danas, je najavljeno iz vlade. Pa, kad gledate prirodni odljev, onda mi već sada otprilike imamo oko 5.000 ljudi kojima fali 2 ili 3 godine do mirovine. Dakle, u svemu tome imamo prirodni odljev koji se može riješiti dokupom staža i na drugi način. Nadam se da ćemo sjesti sa sindikatima i o tome razgovarati. S druge strane, jasno da upravi... Dakle, neće biti neki radikalni potresi. Neće biti radikalnih mjera. Ono što javna uprava se mora transformirati, mora postati servis, ona mora proizvoditi, kao što instrumentarija proizvodi proteze, javna uprava mora imati proizvod, to je dobar i građanin, odnosno građanin koji je zaslužio. Brzo je učinkovito, jasno. Da. Gospodine Debeljak, u Brodosplitu koliko ima zaposlenih i hoće li oni svi ostati raditi? Ima oko 3.500 zaposlenih. Mi ćemo probati što veći broj zadržati u ovom trenutku. Ono što je žalosno sada trenutno je zaposlenost možda svega 15% kapaciteta. Najvažnija je stvar što sam htio, najviše sam i zbog toga došao da pokažem jednu pozitivu u svemu skupa, što ima nas koji usprkos svim skupa problemima u Hrvatskoj koji su bili i Hrvatskoj, ali i pljačkama i lošim gospodarima i svemu skupa, što ima tih koji smo imali hrabrosti, izborili smo se i zaposlili u sred recesije puno ljudi. Ono što je stvar što u Brodosplitu ja stvarno želim, da nakon restrukturiranja sve skupa izađemo sa duplo većim brojem ljudi. To je onaj cilj, to je ona budućnost i idemo reći da znači da je 30%, 1/3 gospodarstvenika koja sigurno tvrdim da su sposobni, da su radili, da su kao što je DIF, u 2 godine mi smo... Naš standard je kao Njemačka i mi smo kompletno nezaposlenost riješili. Mm-hmm. To je ona pozitiva koju hoću daći. Ne smijemo biti samo pesimisti, nego moramo gledati za budućnost i može se. Dobro, ali objektivno je reći da vi 3.500 ljudi ne možete zadržati u Brodosplitu jer pripremate restrukturiranje i da ti 3.500 ljudi treba Brodosplitu. Brodosplit bi vjerojatno danas bio uspješna tvrtka i ne bi mu trebali vi kao kupac. Ili tako? Problem je najviše u tome što, recimo, idemo reći, u administraciji ima ljudi za
15 do 20 tisuća ostalih radnika. Zato što je modernizacija kompjutera i tako dalje su donijeli svoje i tu je problem. Mi ćemo i u tom dijelu napraviti račun, knjigovodstvene servise, jednu trgovinu, tako da bi par sta ljudi i u tom dijelu uspjeli spasiti radnih mjesta. Ali znači ne može biti jedan teret da se stvara milijarde kuna gubitaka jer ih nema, ne može ih neko drugi pokrivati. Znači mi moramo napraviti društvo koje je profitabilno, koje znači može samostalno bez pomoći države ili nekoga samostalno raditi i poslovati. Idemo sada pogledati rezultate našeg referendumskog pitanja. Mi smo pitali naše gledatelje, bore li se hrvatski sindikalisti na pravi način za radnička prava? Da, 9%, ne, 91%. Gospodine Matijašević, šta to sad znači? Pa da, tako je bilo, tako je bilo postavljeno pitanje sa izvjesnim odgovorom u društvu koje je nepravedno i neuređeno. Zašto? Borili se hrvatski sindikalisti na pravi način za radnička prava? I da kako, ali ti koji su odgovorili ne, vrlo vjerovatno dobar dio njih misli da trebamo radikalno prosvjedovati, štrajkati i tako dalje. Dio njih misli da ne trebamo jer sam ja takva oprečna stajališta ova dva dana prije ovog prosvjeda dobivao, da je prerano za vladu, dobar dio njih da je prekasno, iako smo mi učestalo organizirali prosvjede. U svakom slučaju, da ste za bilo koju ciljanu skupinu postavili pitanje rade li kvalitetno svoj posao ili na dovoljno pravi način, dobili bi negativan odgovor, jer stanje u hrvatskom društvu je loše, većina građana živi loše, a vi ste postavili pitanje da su za to krivi sindikati i Bože moj, ljudi su odgovorili onako kako se osjećaju, loše, jer je takav trenutak u Hrvatskoj. Gospodine Barišić, ćete evo za kraj komentirati ove rezultate? Pa hoću, nisu oni samo pokazate toga da li su ljudi zadovoljni ili nisu sa svojim sindikatima. To je utjecaj i cijelog društva u cjelini. Međutim, indikativno je da se stalno borimo za neka prava, a ne gledamo drugu stranu. Moramo imati dvije strane, malo prije smo razgovarali, da treba pregovarati, pregovarati i razgovarati. Ultimativno postavljanje samo će odbiti kao Feder koji odbije. Treba razgovarati, a treba biti realan. Treba znati gdje je granica. Mi smo došli do faze da se ne možemo zaduživati. Mi moramo puniti budžet. Ko će ga puniti? Poduzetnici koji ga stvarno pune. Bez obzira na to, to je težak posao i ljudi iz sindikata isto imaju težak posao. Njihovi ljudi traže rezultate, traže posla, traže nešto i to nije lako. Naravno. Ali, anketa je anketa i svako nek kaže. Da, indikativno. Gospodin Brkić, evo kratko, komentar. Pa da, mislim, sve ove rasprave su naravno korisne. Ne, ali da sam mi tu stavili, vrli se vlada na pravi radnička radnička prava, možda bi isto bio ovakav odgovor. Ja, to je tako vrijeme. Da, mene ne čudi ovakav odgovor s argumentacijom koju rekao kolega Barišić ili što je rekao kolega Matijašević, ali jednostavno, dakle, ljudi su nezadovoljni, loše se živi, ne samo u Hrvatskoj, što sam rekao, dakle, naprosto u puno zemalja se tresu ti temelji loše situacije. Prema tome, to je više, ja bih rekao, jedan izraz revolta, da ništa ne valja, svi smo mi isti ili smo vrlo slični i to je razumljivo, pa naravno i sindikat i oni ništa, uglavnom ništa ne rade i oni su krajnje neefikasni, kao što je politika neefikasna, kao što je znanost neefikasna, kao što su poduzetnici neefikasni i to je naprosto stanje nacije. Ali ono što bih, ako mi dozvolite, dakle, rekao samo tu još jednu rečenicu. Ovo što je rekao ministar Mrsić, dakle, ove nove mjere, ja osobno mislim da je to dobro. Premda se slažem da je to, znate, samo onako na površini, ali nije ministarstvo u kojem je ministar Mrsić na čelu noseći, da tako kažem, u rješavanju ovih problema. Apsolutno je tu važno, mi smo socijalna država i to je izuzetno važno. Ministarstvo i svi ti potencijali. Ali jednostavno, najjednostavnije rečeno ovako, duša svih deficita, proračunskih, visine vanjskog duga, čega hoćete, vam je na vanjsko-trgovinskoj bilanci. Ovo što je rekao kolega Bačić, dakle, mi naprosto moramo početi proizvoditi, mi moramo početi izvoziti da bi mogli akumulirati, da bi mogli investirati. Jasno. Bez promjene te, ajde da tako kažem, paradigme, jednostavno neće moći se pokrenuti, neće moći biti bolje, niti će ministarstvo gospodina Mrsića moći tu nešto bitno onda napraviti. Komentar referendumskom kratko. Pa ono što je u Hrvatskoj u ovom trenutku s obzirom na situaciju u kojoj jesmo, imamo depresiju i jedno beznađe, na nama je u vladi da to promijenimo.
kao što sam rekao, teške odluke ćemo donositi, ali postoje samo tri riječi koje mogu sve ovo riješiti. Proizvodnja, proizvodnja, proizvodnja. Ništa drugo nas ne može spasiti. Dobro. I to moramo raditi. Zato se ja okrenuti, gospodine Barišiću. Tamo je sigurnije nego kod vlade. Šalim se. Proizvodnja, proizvodnja, dakle, proizvodnja, proizvodnja. I samo jedan primjer. Ove mjere koje sad vlada donosi, ovo su možda direktno manje mjere. Ministar obrane je prije mjesec dana potpisao jedan ugovor sa domaćim proizvođačima, 20-ak tvrtki je bilo prisutno. I to je mjera za poticanje proizvodnje i to je mjera za zapošljavanje. Podržati hrvatski proizvod od strane vladine politike, recimo, jel' tako? Ali to je isto jedna zanimljiva tema o kojoj ćemo razgovarati, premda Evropska unija danas ima neka druga pravila. Ali svoju brigu, a ne imam, Evropsku uniju. A ne Evropsku uniju. Poštovani gledatelji, evo na samom smo kraju emisije. Hvala vam što ste bili s nama večeras. Gledajte Treći dnevnik, ostanite uz HTV i evo na samom kraju imamo reagiranje iz HDZ-a na našu sinoćnju emisiju. Drago nam je da nas HDZ tako redovito prati i gleda. Lijepi pozdrav, vidimo se sljedeći tjedan sa vama Mislav Togo, no vidimo se uskoro. Lijepi pozdrav. Poštovani, u emisiji Otvoreno HTV-a 10. travnja ove godine u uvodnom prilogu u emisiju izrečena je neistina i iskrivljene su činjenice koje zbog istinitosti i objektivnosti molimo da objavite. Novinar je u prilogu naveo kako nitko od hrvatskih premijera osim pokojnog Ivice Račana nije bio na Blajburgu, što je netočno, jer 10. svibnja 2010. godine tadašnja predsjednica Vlade Republike Hrvatske Jadranka Kosor na mjesnom groblju Unterleubach u Blajburgu u nazočnosti ministara Tomislava Karamarka i Radovana Fuchsa položila je vijenac i zapalila svijeće, što je poznato svim medijima u Hrvatskoj koji su događaj i popratili. Čudi stoga nepoznavanje i izostavljanje činjenica i javno iznošenje neistina, posebice kada je riječ o temi vezanoj uz Blajburg. Sukladno zakonu o medijima, molimo HTV da objavi ovo reagiranje. S poštovanjem, Hrvatska demokratska zajednica. Evo, mi se ispričavamo, bila je to jedna mala omaška, još jedan put isprika. Lijepi pozdrav.